Zovem se Mario Zovko, dolazim iz Sunčanog Mostara, autor sam službene himne za Manchester United. Evo već nekih 25 godina vatreni sam navijač nogometnog kluba Manchester United. Znači kao klinac, dječak od 11 godina, počeo sam pratiti pomalo nogomet, sport, ali paralelno sam se bavio, evo, na neki način rastao sam uz umjetnost. I sve to nekako kroz te godine, ljubav prema Manchester Unitedu je rasla, jer ja sam tada kao dječak, kao jedno malo derle, tražio idole, tražio sam nekoga na koga se mogu ugledati. I baš sam eto u to vrijeme, 94. vidio jednog Davida Beckhama, Ryana Giggsa, Paul Scholesa i Eric Cantona. I te dvije ljubavi, znači nogomet, to jest Manchester United i glazba, spojio sam u jednom napisajući pjesmu koja se zove Ode to Manchester United, koja je 2012. godine proglašena službenom himnom Manchester Uniteda. 2019. godine odvažio sam se doći na taj Old Trafford, prihvatio poziv uprave Manchester Uniteda i ostvario svoj dječački san. Pred praznim Old Traffordom otpjevao sam svoju odu koja je odzvanjala svim tribinama tog predivnog i najljepšeg stadiona na svijetu.